Iz Hercegovine vas, poštovani gledatelji, vodimo u Bosansku Posavinu. Odžak, gradić omeđene rijekama Savom i Bosnom, na samoj granici s Hrvatskom, imao je burnu povijest. Kao i mnogi graničarski gradovi, i Odžak je bio izložen ratovima i osvajačima, ali je opstao. Danas je primjer kako se europske vrijednosti suživota i tolerancije mogu uspješno primjenjivati u lokalnoj sredini. S ponosom su Odžačani obilježili dan svoje općine. Posjetio ih je naš novinar Silvio Stilinović. Odžak se kao grad u povijesnim spisima spominje još 1593. Zbog plodne pitome ravnice i povoljnog prijelaza preko rijeke Save uvijek je bio meta osvajača. Zato je i prošlost Odžaka burna, isprepletena uspjesima, ali i pljačkama, paležima i protjerivanjima. I za vrijeme posljednjeg rata u Bosni i Hercegovini nije bilo drukčije. Dejtonskim mirovnim sporazumom Odžak je vraćen Federaciji Bosne i Hercegovine, a srpski su osvajači, odlazeći, sve što nisu mogli ponijeti, srušili i spalili. Odžak su po stradanjima često uspoređivali i s Vukovarom. Sakib Omerbašić jedan je od prvih koji je ušao 8. veljače u Odžak. Tada kao ratni snimatelj HTV-ovih ekipa. To su kuće porušene, što mi imamo popularno reći, kabriolet kuće, stanovi devastirani, sve je porušeno totalno. A kad onda danas pogledate Odžak i okolicu? Pa ipak je 20 godina dug period. Obnovilo se dobro, idemo još naprijed. Obnovilo se sve, rekli bi Odžačani. Danas nema tragova ratnih razaranja. Potpredsjednik Republike Srpske Josip Jerković sjeća se tih dana. Dugo je bio čelnik ureda za obnovu Županije Posavske. Kad se prvi put vratilo poslije rata na ove prostore, ovo vam se zvalo tada kabriolet općine. Preko 7000 objekata je bilo bez krovova. U posljednje godine, evo istina, u ovih 20 posljednjih godina se doista obnovilo dosta. Moram reći da i Vlada Republike Hrvatske ima veliki svoj kolač ovdje na ovim prostorima, kako u Županiji Posavskoj, tako i ovdje u Odžaku, a isto tako i federalno ministarstvo obnavljajući ove stambene zgrade koje vidite ovdje danas po Odžaku i koji danas su dika ove općine Odžak. I tijekom obilježavanja godišnjice povratka u Odžak prisjećaju se svih žrtava, Bošnjaka i Hrvata, koji su zajedno bili u redovima 102. Odžačke brigade. Ističe se upravo ta nacionalna i kulturna tolerancija stanovnika općine. Stvarno smo bili kao jedno. Nakon rata izgradili smo ovaj spomenik i jedini spomenik u Federaciji BiH je ovakav u Odžaku, na kome su zajednički upisana imena i Hrvata i Bošnjaka. I mi se tu nismo nikada dijelili. Bosna i Hercegovina početkom je tjedna i službeno podnijela zahtjev za ulazak u Europsku uniju. Na europskom putu s pravom očekuju pomoć i naše zemlje. Mnogi hrvatski političari misle kako je to i strateški interes Hrvatske. Tu živi naš hrvatski narod, a i bez obzira na to određeni smo i upućeni jedni na druge. Nova vlada će poduzeti sve što je u njenoj moći da Bosna i Hercegovina konačno postane sastavnica Europske unije, da postane član Europske unije, NATO pakta i da budu subjekt u pregovorima, ne samo objekt o kome će se razgovarati, nego da Bosna i Hercegovina bude ravnopravna članica gdje se donose odluke u Europskoj uniji. Da Odžak postaje i postaće vrata Bosne i Hercegovine prema Europi, to je činjenica sada, to više nije nikakva fikcija. Znači, može se graditi ubrzo, autocesta je tu koja povezuje niz zemalja, gore od istočne Europe pa dole do našeg Jadrana. Tako, a Odžak je tu na samom sjecištu, evo i visoki uzvanici koji su bili na sjednici, to su nam potvrdili. Tako da mi možemo, sada je samo do nas, do naše volje i sposobnosti da iskoristimo te potencijale koje će Odžak pružiti u budućnosti. Suživot u Odžaku više nije samo dnevno politička fraza. Ovdje je to realnost. Iako je uglavnom naseljena Hrvatima, u općini prije svega žele stvoriti povoljno okružje za sve stanovnike ovoga grada. Uz obnovu ključni su razvoj, gospodarstvo i zapošljavanje. Zato s pravom očekuju da što prije bude sagrađen koridor 5C, autocesta koja će Budimpeštu preko Osijeka povezati s Pločama, a ona svoj put kroz Bosnu i Hercegovinu počinje upravo ovdje, u Odžaku.